Moje ime je Ivan Miličević, za oni koji ne znaju. Prvo, izrazito mi je drago bilo što sam mogao predavati prošle godine. To mi je bilo baš jedno dobro iskustvo. Ne? Diplomirani inženjer fera sam, odnosno visokog napona energetike. No, kad je čovjek određen za nešto, da radi nešto u životu, onda jednostavno ga to povuče. I ako ne ignoriraš to, onda se nađeš tu gdje sam ja. Inženjerski pristup je svakako nešto što se može primijeniti u bilo kojem sportu, a i u bilo kojem poslu. Zato što nas na fakultetu uče kako metodično razmišljati, kako rješavati probleme i kako generalno detektirati sve moguće izazove koje se mogu naći putem. Ne? Tako da, zadovoljstvo mi je što kao inženjer mogu sudjelovati u sportskoj zajednici i dati neki doprinos tome. Ja možda imam nekakvu izmišljenu ulogu, ali ja bi bio nekakav specijalist za kretanje. Drugim riječima, puno puta koristim i vježbe koje nisu uobičajene i alate koje nisu uobičajene, ali sve se baziraju na nekakvim kontaktnim točkama, centru mase, težištu, zato što smatram da profesionalni sportaši nemaju toliko vremena za učenje pokreta koji trebaju se progresivno dolaziti u trening, što vidim kao jedan problem u fitness industriji, što nekakvi nabačaj, trzaj ili čak i swingovi koji su onak malo jednostavnija vježba se koriste danas u radu sa sportašima koji uopće ne mogu producirati silu ispravno u takvim položajima. Tako da, meni kad sportaš osobno dođe, mi pokušavamo njegovo tijelo osvijestiti za vrijeme našeg treninga bez nekakvog prevelikog niti volumena, niti intenziteta, ali da benefiti toga budu da kad dođe na vlastiti trening može bolje osjetiti pojedine dijelove koji mu inače uzrokuju kompenzaciju. Tako da, ajmo reći da ja ispravljam stvari. Biomehanička analiza bi trebala biti zapravo temelj svega, jer ako nemamo dobro uporište, ne možemo ni producirati silu na ispravan način. Drugim riječima, možemo dizati puno manje, puno sigurnije, puno brže, a rezultat je kvalitetniji. Ono što ja vidim danas na tržištu je da taj centar mase, težište i odnos kada neko dobije vanjsko opterećenje na vlastito tijelo, pa di je taj centar mase u skladu toga, danas vidim tu dosta sivila. I nadam se da kroz ovo predavanje ću barem uspjeti dočarati kako bi u unilateralnom treningu trebalo razmišljati, dati vam nekakav proces razmišljanja kako ispravno pristupiti svakom klijentu, neovisno je li rekreativac ili sportaš. Osobno sam praktičan. Teorija je nužna, stvarno nužna, da bi mogli postaviti nekakve temelje prakse. U teoriji puno stvari funkcionira, ali realno u praksi imamo puno izazova s kojima se nalazimo, a to je zapravo koliko klijent, neovisno je li rekreativac ili sportaš, koliko on zapravo puta dolazi redovito, kojom voljom je došao na trening, da li je depresivan, da li je sretan, je li dobro spava, ne spava. Imamo puno segmenata koji zapravo u praksi ulaze u tu našu jednadžbu idealne teorije. Tako da, ja sam svakako praktičar, volio bi se tako nazvati. Inženjeri su uvijek praktičari, ne? Ali ono što vidim na tržištu danas isto tako, dosta ljudi okreće se prema praksi i dosta ljudi razmišlja na način želim dobro klijentu, a ne da ja sebe ostvarim kao trener sa nekakvim vježbama. Da klijent je na prvom mjestu svakako. Vlasnik sam dva centra koji su kao zajednica jedni od većih u ovoj regiji što se tiče sportskog treninga. Tako da, možete očekivati moj proces razmišljanja koji se temelji na iskustvu unazad zadnjih 6 godina i svako možete očekivati pojmove kao što su centar mase, težište i sve će biti zasnovano na statici i fizici i to je svakako nešto što bi svaki trener trebao imati kao alat u svom asortimanu znanja. Tako da nadam se stvarno da ćete doći i otići sa nečim korisnim što možete implementirati u svoj sustav treninga.